Slovo A. A kao auto. A kao alpaka. Slovo B. B kao balon. B kao bubamara. Slovo C. C kao cirkus. C kao crv. Slovo Č. Č kao čajnik. Č kao čimpanza. Slovo Ć. Ć kao ćup. Č kao čuk. Slovo D. D kao drvo. D kao dabar. Slovo Dž. Dž kao džip. Dž kao džungarski hrčak. Slovo Đ. Đ kao đak. Slovo E. E kao eskim. E kao emu. Slovo F. F kao fontana. F kao fazan.